Orljak, Čičarija, 7. srpnja, no domini 2020. Vrh Orljak, jedan je od najviših vrhova u ovom dijelu, sjerozapadnom dijelu Čičarije. Na samom vrhu, kao što vidimo, nalazi se ovaj visoki križ. Oči sa svih strana, gotovo zaštitni znak ovoga mjesta. Na južnoj strani vrh je strmo odsječen stijenama koje se urušavaju dolje prema Lanišću, koje Lanišće ne vidimo, ali je prekrasne livade oko njega. Evo tu desno vidimo Špevnicu, Slovenski slavnik se, nažalost, ne vidimo Lanišća, gdje se Tršćanski zaljev. Tu cijela Istra na dlanu, na kojoj sam uviskavala. Istarski ipsilon. Vojaka, ravno ispred nas, Planika, evo i ostale vrhova Čičarije, pa gore našeg Snježnika, u dalini i Guslice. Čini Snjaka, vidiš, ovdje Robničke Alpe ispred, pa Slovenski Snježnik, pa onda Vele i Male Mune, dalje na slovenskoj strani dalje se vide daleko zorom, evo malo se čak i odmorom na slučaju, a bojim se da se vide od neće vidjeti slovenske ljuske. I tako smo evo zatvorili krug. Pogledam još jednom susjednu Špevnicu, koje Orljak do duše ne može u preglednosti vidi kako kurirati, ali kome nije ni daleko. Ispod se doći ovo. Srdačan pozdrav i doviđenja. Nadam se da se podao vidimo na Orljaku na Čičariji.